Alo, evo ga ispred mene, potrebuje 10 sati za govor. Na području Splitsko-dalmatinske županije i potpisivanje ugovora za dodjelu sredstava za projekte lučke infrastrukture i pomorskog dobra. S nama su ovdje i brojni uzvanici, u prvom redu ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković, Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban, gradonačelnik grada Splita Ando Krstulović Opara. U pratnji ministra su državni tajnici Josip Grilaver i Tomislav Mihotić, tajnica kabineta ministra Irena Gerovac-Zrnić i glasnogovornica Ivana Škarić, neka župana Davor Pavić i pročelnik za turizam i pomorstvo Stipe Čovelja, Josip Škorić, predsjednik uprave Hrvatskih autocesta Boris. Srdno pozdravljamo predstavnike sredstava javnog priključavanja kao i sve ostale suradnike i goste. Prvi će nam se s nekoliko uvodnih riječi obratiti domaćin. Iznad svega pozdravljam vas, gospodo, iz medija. Sjetit ćete se, ovo će 21 mjesec od kada je bila sjednica vlade u Splitu, gdje su zacrtani svi ovi projekti koji će danas biti prezentirani, ali danas će biti prezentirani u kojoj su fazi, kad se očekuje plan nabave za pojedine od projekata i kolika je financijska težina svakog projekta za sebe. Radnicima po javnim tvrtkama, po Hrvatskim cestama, autocestama bili, jesu bili zatečeni, pa su toliko dugo trajali, vrlo često sam bio i naporan i dosad. Vrlo često, vjerojatno u vašim poslovima i obvezama svakodnevno za cijelu Republiku, kao ja kad smo zatvorili. To je izišlo iz onog što je gotovo svakodnevno sam vršio pritisak kad ćemo, kad ćemo. Ja i gradonačelnik Splita smo već mjesec dana iza toga dogovorili da ćemo skupa s vama, da ćemo svaki mjesec. I u konačnici da ja odužio, danas mi srce jeste uistinu malo razigrano i sretan sam zbog toga, vesel, ali ne mogu još jednom ne reći jedno iskreno i veliko hvala. Čast zbog toga što smo naveli Josipa Škorića, doktora Pršića, gospođu Janu, sve ove sjajne ljude koji su ovdje okupljeni, samo naš modus operandi, jer da nije bilo s druge strane ljudi koji su htjeli poslušati ono što tiče Splitsko-dalmatinske županije i prometnome smislu što tiče grada Splita, sasvim sigurno ne bismo došli do ovoga što će vam danas biti predstavljeno. Kazat ću još nekoliko stvari. Ja pa me veseli da u ovim programima koji će vam biti ovdje predstavljeni se usvajaju i segmenti i master plana razvoja gradske luke i naše područje Kukuljice koje smatramo važnim čvorištem cijelog prometna sustava Splitsko-dalmatinske županije. Isto tako kao što naša trajektna luka koja je pred dvije godine imala 5,5 milijuna putnika, nije splitska gradska luka, nego najvažniji otočki objekt. I to je ono što je neobično važno. Zbog toga naš master plan koji smo predstavili i koji će u sljedećih nekoliko tjedana biti riješen, evo danas na nalazi Jaspersi koji ćemo o tome raspravljati, i vrlo skoro će ići pred gradske rječnike i potom u izmjenu planske dokumentacije je prije svega sredotočen na Splitsku gradsku luku te njoj pripadajuću željezničku postaju u Kopelici kao čvorište koje je neobično važno za povezivanje ne samo otoka nego cijelog hrvatskog juga sa sjevernom. Željeznica je naš cilj koji mora povezati ta važna dva infrastrukturna objekta, ali i nekoliko gradova. Trogir, Kaštila, Solin. Načelnici i načelnici, svi prisutni ovdje, predstavnici državnih tvrtki i naravno županijske vlasti i lokalnih, sve vas sa pozdravljam i predstavnike medija. I drago mi je da smo danas ovdje na prezentaciji infrastrukturnih projekata u ingerenciji Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, a onda je to
to su onda i Hrvatske ceste, HŽ infrastruktura, Hrvatske autoceste, svi oni koji su vezani za gradnju, pripremu i gradnju velikih infrastrukturnih projekata danas u Hrvatskoj. Najprije želim reći da nakon sjednice vlade koja je bila 4. svibnja 2018. godine, mi smo i prije te sjednice, u pripremi same sjednice, svjesni smo toga i to je činjenica da je Split i Splitsko-dalmatinska županija u odnosu na druge županije u Hrvatskoj u prometnom kolapsu. I kad smo pripremali tu sjednicu vlade, bilo je onih koji su nam tada govorili da smo to, da to radimo iz nekakvih predizbornih aktivnosti, da to radimo u onoj borbi nekako i tako dalje. Nema tu nikakvih predizbornih aktivnosti. Najprije županu i naravno gradonačelniku Splita, ali i drugim gradonačelnicima i načelnicima u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Redovno nalaženje, praćenje projekta, tu je uključeno jako puno ministarstava, od graditeljstva, zaštite okoliša, studija, ovo i tako dalje. Da ih sve skupa sad tu ne nabrajam, ali uzmo i Omiša i od velikog infrastrukturnog projekta Lučkog koji ide iz europskih fondova, to je nešto više od 10 milijuna. Ljetni promet i, za, i zapravo udio, odnosno struktura tog prometa i ovdje se zapravo najbolje vidi, ovo su podaci naših brojača prometa na državnoj cesti D8 na potezu od Trogira do Omiša, tu na širini na državna cesta D8 i na Stobreču, a kada je po širini onda čak možemo govoriti o dramatiku.